Minecraft mi je nešto zapeo za oko, baš volim gledati kako ljudi grade ove kuće i gradove, pa sam pronašao sliku jedne kuće i pokušao je napraviti. Prvo sam naravno postavio jedno lijepo drvo, počistio sam mjesto za kuću i krenuo raditi temelje, a nakon toga zidove, pa onda krov. I za kraj sam ju namjestio iznutra, da ne bude prazna. I kad sam dovršio, ovako je ispala. Šta kažeš? Nije loše za prvi put.